proteklog smo tjedna saznali skupine elitnog kola kvalifikacija za Europsko prvenstvo dviju naših selekcija, U17 i U19 reprezentacija. Naše kamere bile su u Nijonu. Kadetska U17 reprezentacija dobila je najtežu moguću skupinu. Hrvatska, Španjolska, Francuska i Belgija će za samo jedno mjesto na euru. Dobra vijest je da će se ova skupina igrati u Hrvatskoj. Utakmice su na rasporedu od 21. do 26. kožuljka sljedeće godine. A Hrvatska U-19 reprezentacija pa koju vodi izbornik Dinko Jeličić. Elitno kolo igraće protiv Poljske, Grčke i Španjolske, a domaćin turnira je Poljska. Također, samo jedna momčad u skupini ide dalje. Za kratak komentar zamolili smo predsjednika stručne komisije HNS-a Romea Jozaka. Prvi mah kad smo se čuli na telefon odmah nakon samog izlačenja bilo je naravno uh. Međutim, kad smo malo sjeli, skupili glave i sve, ovaj, mi imamo dobru djecu, mi imamo fenomenalne reprezentacije, naše šesto godište i naše četvrto godište su po meni u Hrvatskoj na nivou, na nivou ovaj, cijele Europe možda dvije, među prve dvije, tri selekcije stvarno po kvaliteti između svih eh, zemalja u Europi. Tako da, ovaj, da li će u tih 90 minuta lopta ići na našu, na njihovu stranu, teško je sad reći, međutim ne bojimo ih se. Na kraju dodajmo, određeni su protivnici za prvi krug natjecanja nove generacije kadeta 1997. godište s kojima Ivan Gudelj počinje kvalifikacije nakon eura. Ove utakmice igraju se tek u listopadu sljedeće godine, a protivnici su Portugal, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, igra se u BiH. U Nijonu su izvučeni parovi i za novu generaciju koja kreće u listopadu U19 selekcije koja će igrati prvi krug protiv Češke, Gibraltara i Cipra, a domaćin je Češka.